MOST je danas zatražio presicu zbog informacija o analizi smrtnosti hrvatskih branitelja i provedeni sistematski zdravstveni pregled u 2022. Dakle, Hrvatski zavod za javno zdravstvo izdao je jednu informaciju, dakle, pokazatelji zdravstvenog stanja i korištenje zdravstvene zaštite hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata. Zašto je iznimno važno podcrtati njihovu analizu danas u javnosti? Dakle, vi imate informaciju da je u Hrvatskoj u 2022. u dobi od 65 godina i više umrlo 85% ljudi. Samo njih, od svega umrlih, ispod 65 godina je 14,8% populacije. A hrvatskih branitelja u dobi ispod 65 godina koji su umrli je gotovo 50%. 44%. Ono, ja ću vam samo još jednom ponoviti. Od svih umrlih u 2022. 85% njih je starije od 65 godina. A hrvatskih branitelja koji su umrli u 2022. ispod 65 godina je gotovo 50%. I onda govore da se brinu o zdravlju hrvatskih branitelja, da organiziraju sistematske preglede. O tome će više govoriti kolega Bekavac. Ali ono što jest istina, da je ovakav udjel umrlih u dobi ispod 65 godina kod branitelja razlog loše vođenih, neorganiziranih, nestručnih, protuzakonitih sistematskih pregleda hrvatskih branitelja. To je činjenica. A važno za naglasiti jest što su ti isti ljudi 90. riskirali svoje živote, neki dali svoje živote da bi mi danas živjeli u slobodi. Danas se prema njima odnosi na ovakav način. Mi ćemo, eto, kao Ministarstvo branitelja dati moguće sistematske preglede, eto, mi ćemo se kao nešto baviti, zapravo se ne bave organizirano, bave se nestručno, bave se protuzakonito, a hrvatski branitelji i dalje stradavaju. I to je grozna činjenica koju danas trebate znati.